definitivno saksofon mene je pronašao. Prvo sam svirao gitaru dugo godina i s vremenom slušajući neke ploče poznatih jazz glazbenika sam zapamtio taj zvuk instrumenta koji me je počeo full zanimati i prešao sam na saksofon kad sam uopće skužio o kojem se to instrumentu radi. Kad bi ga čuo, zvuk mi se sviđao, ali kad sam vidio instrument malo bi sam bio razočaran, kao dijete još ne. Više mi se sviđala truba, ali ipak sam, počeo sam ga vježbat jer me ton fascinirao. Puno suradnji, meni je pojam jazz glazbe bio to uvijek i htio sam uvijek raditi da svako sa svakim svira i to sam više manje uspješno i sprovodio u djelo. U mom djelovanju, u mojoj karijeri, ajmo je tako nazvat, imao sam sreće baš da sam uspio tu ekipu skupiti. Stalna postava Denisa Just-A-Blue grupa. Dorijan Susuć na klaviru. Rajko Ergić na bubnjima. Izuzetan bubnjar, specifičnog načina sviranja. Vedran Ružić. Nevjerojatan basista i multimedijalni umjetnik. Karlo Ilić na gitari. Ful jedan zanimljiv trenutak u kojem on se nalazi i kako svira, kako pristupa harmoniji i kako frazira. Da, to su svi. I Denis Razumović Raz, ja. Volim jako blues, volim blue notu u glazbi. Negdje u prvom razredu srednje škole sam kupio prvi moj saksofon, a ljubav je počela dosta još prije, ali nisam bio toga svjestan. Sviđao mi se taj zvuk i nisam znao raspoznati instrumente, pogotovo nisam kužio razlike između alt i sopran i tenor saksofona. Poslije sam počeo uviđati te stvari i neki stari glazbenici su mi rekli kao vidiš to ti je taj instrument. Meni se nije baš fizički dopao, dosta je nezgrapan i onako čudan je feeling, puno željeza i svega, žica, ali ton me je privukao nevjerojatno. Ljudi kažu da ih privuče zato što ih podsjeća na ljudski glas. Mene je podsjećalo na nešto više od toga. Meni je to podsjećalo na nekakav neki zov prirode, divljine, ne znam, predhistorijski rog. Tako sam ja to nekako doživio. Pogotovo kad sam slušao Charlie Parkera, na prvu loptu mi je bio taj nekakav pretpotopni zvuk roga. Renato Šorenić, moj dragi prijatelj, 9. godina, nisam ni vodio računa, brzo je prošlo, sjećam se kad je počeo to organizirati. Imao sam sreće da s Renatom sviram i uvijek je bilo dobro, onako gušt je bio svirat s njima. Želim svu sreću u organizaciji njemu i da traje taj festival još puno godina, jer je prekrasna pozornica, ovdje ne treba ništa raditi, samo treba doći svirati, prostor je i atmosfera fantastična.